Samo ovamo prema kamere, molim te. Pa eto, imao sam dobar utisak čim sam stigao iz Švicarske. Svi su mi dobro prihvatili. Saigrači i saveza, selektor. I presretan sam što su me pozvali. I to mi je uvijek bila želja da zaigram za Bosnu i sad eto, vidjet ćemo kako će biti u petak, kako ću debitovati. Koliko znaš o reprezentaciji, odnosno kvaliteti i protivnici koji slijedi? Pa mislim, ja sam i uvijek pratio. Sad eto, prvi smo kvalifikacijama. Imamo dobru šanse da odemo na svjetsko prvenstvo i to nam je cilj. Meni je još draže što sam sad u ekipi, što su me pozvali, što mogu sad oficijalno zaigrati za Bosnu. I eto sad, ako Bog da, idemo na svjetsko prvenstvo, ove dvije utakmice sljedeće su vrlo važne i da ćemo sve od sebe. Je li ima treme malo? Nema treme. To je fudbal, to nam je tako rečeno posao i eto, nema treme, to je onaj koji kao i uvijek, kao i Švicarsku, da sam sad tamo i ovdje, to nema veze. Hvala ti.